Inkscape, program za vektorsko crtanje, uvod i postavljanje. Inkscape je besplatan program za vektorsko crtanje sa sličnim mogućnostima kao Illustrator, Freehand, CorelDraw ili Xara. Cilj mu je u potpunosti podržati mogućnosti SVG formata zapisa na računalima. Prilagođen je za izvođenje na različitim operativnim sustavima Microsoft Windows, OS X i Unix baziranim operativnim sustavima. Program Inkscape se počeo razvijati 2003. godine kao dio SODIPODI projekta, a 2007. je postao dostupan za slobodno preuzimanje putem stranice sourceforge.net. Razlika između bitmap i vektorske grafičke datoteke. Bitmap slika definirana je recima i stupcima pojedinačnih piksela gdje svaki piksel ima svoju boju. Kod vektorske grafike govorimo o linijama ravnim ili zakrivljenim koji ima svoju početnu i završnu točku i zbog toga je linija glađa. Kada je razlučivost bitmap grafike jednaka razlučivosti zaslona, nacrtani objekt djeluje gladak. Lijevo je bitmap, a desno vektorska grafika. Razlika između bitmap i vektorske grafike je posebno uočljiva kada se sitne znatno povećaju, kao ovdje na prikazu. Prikaz bitmap grafike lijevo pokazuje zubčaste linije, dok je prikaz vektorske grafike dalje gladak. SVG koje koristi Inkscape je format zapisa koji se može povećavati i smanjivati do proizvodne veličine bez gubitka detalja. Skalabilan se odnosi također na mogućnost da u crtež bude ugrađen ograničen broj malih dijelova koji se mogu koristiti više puta unutar istog crteža. SVG je namijenjen za rad sa dvodimenzionalnom grafikom uključujući animacije u XML formatu. Datoteke su mali, a crteži se mogu prilagoditi različitim nacrtima prikazivanja. Sve to dovelo je do velikog interesa za format zapisa, pa ga danas podržavaju svi internet preglednici i pametni telefoni vodećih svjetskih proizvođača. Program Inkscape možemo besplatno preuzeti sa interneta koristeći jedan od predstavljivača, pa ga preuzmimo i pokazimo kako postaviti.